prvi dio današnje emisije posvećujemo velikom Igiju Popu koji danas slavi 73. rođendan. Davne 1969. kada je cijeli svijet bio u psihodeličnom stanju, Igi je bio na tronu kao kralj perverznog rock'n'rolla. Mazao se kikiriki maslacem, povraćao na publiku, rezao se razbijenim staklom, drogirao heroinom, često se razodjevao, zabijao autom, molio užasnute izvršne direktore diskografskih kuća za novac kako bi kupio drogu, onesvješćivao se u kupaonicama, prijavio u mentalnu instituciju i nabavljao kokain od Davida Bowie-a dok je bio tamo. Općenito je živio kaotično i pisao kaotične pjesme, bez kojih ne bi došlo do eksplozije gnjevnog punka u 70-ima i svega što je uslijedilo nakon toga. Utjecao je na Sex Pistolse, Clash, Ramonse, Boy Georgia, Nirvanu, R.E.M., Sonic Youth, Snoop Dogga, Mudhoney, Good Charlotte, The White Stripes, Hivese, Vinese, Davida Bowie-a i mnoge druge. Za razliku od svojeg suvremenika Ozija Osborna, Iggy nikada nije došao do mainstreama, niti je imao hit album kao niti pjesmu. Nekoliko njegovih pjesama ušlo je u popularni žargon. Bowie-eva China Girl, koju su Iggy i Bowie zajedno napisali, bila je veliki hit 1983. A 1996. film Trainspotting od njegove je Lust for Life napravio fetiš. Još je nekoliko pjesama ušlo u soundtrackove filmova poput Almost Famous, Bedazzled, Laurel Canyon i School of Rock. Music. Yeah, true music. Not just rock and roll. It chooses you. You know, it lives in your car or alone, listening to your headphones with the vast scenic bridges and angelic choirs in your brain. You know, it's a place apart from the vast, benign lap of America. Did you know that the letter by the Box Tops was a minute and 58 seconds long? It means nothing, nil. But it takes them less than 2 minutes to accomplish what Jethro Tull takes hours to not accomplish. You see, this is fatuous, pseudo blubber. You know, I mean, which is fine, but voiced it off as art, you know, or the Doors, Jim Morrison. He's a drunken buffoon, posing as a poet. I like the Doors. Give me the Guess Who. Come on, they got the courage to be drunken buffoons, which makes them poetic. It's quite an honor to have the world's greatest rock critic and editor of Cream Magazine back home in San Diego for a few days, Lester Bangs. Live American woman. Have you ever the most brilliant piece of gobbledygook ever? Give me some white light, white heat. Iggy Pop! Amen! I just put this on. This isn't on your playlist either. Don't you think it's a little bit early for that? Not for me. Okay, well, that was Lester Bangs. This is Alice Wisdom, and here's Iggy Pop. Sve je započelo 1967. godine u gradu Ann Arbor u Michiganu. Ljeto ljubavi je taman bilo prošlo, a 20-godišnji Iggy Pop, rođen kao James Newell Osterberg mlađi, odrastao je u parku za kamp prikolice. Prezirao je cijeli hippie pokret, misleći da je prevara. I od tada Iggy djeluje uvijek malo izvan dodira s mainstreamom, u maniri velikih vizionara, genijalaca i luđaka. Dok je još uvijek bio Jim Osterberg, Iggy je svirao bubnjeve u srednjoškolskim bendovima, od kojih se jedan zvao Iguanas, odakle i dolazi ime Iggy. Maturirao je 1965. nakon čega je studirao antropologiju jedan semestar, ispisao se i odlučio posjetiti glazbi. Udružio se s braćom Asheton i stvorio svoje Stooges-e. Nakon što je jednom prilikom svjedočio nastupu Dorsa i dramaturgi Jima Morrisona, odlučio ga je out Morrisonat.
Ideja je bila stati na pozornicu i ispustiti sve najgnjevnije i najluđe impulse. To je prvi puta pokazao na Noć vještica 1967. gdje je svirao mikser za hranu i usisavač. Uskoro nakon toga potpisao je za istu diskografsku kuću kao i Dorsey, Elektru i izdao dva odlična albuma, koja se nažalost i nisu baš dobro prodavala. U to se vrijeme sprijateljio s heroinom, pa ga je Elektra 1970. Otkantala upravo zbog toga. Očistio se, družio s ekipom Andy'a Warhola, zaljubio u Nico iz Velvet Undergrounda, upoznao Davida Bowie'a u New Yorku, koji je u Iggy'u vidio iskrenog luđaka koji on sam nije bio i kojeg bi mogao preoblikovati u novu personu za sebe. Još se malo drogirao, 1975. probudio se u napuštenoj zgradi i odlučio se prijaviti u psihijatrijsku bolnicu. Izašao je, družio se s Bowie'em u Berlinu 3 godine. Izdao 2 odlična albuma koje je Bowie producirao, The Idiot i Lust for Life. Prihvaćen je kao dio punk pokreta. Bio izgubljena duša tijekom disco godina, još jednom pao u zagrlje heroina, počeo se oslovljavati izgubljenim dječakom svijeta, maknuo se od droge, potpisao za A&M 1986. Izdao album Bla Bla Bla, imenovan kumom punka. Popravio odnos sa sinom Erikom, izdao još neke albume u 90-ima, napustio New York i preselio u Miami. Snimio još nekoliko albuma i dobio Grammy-a za svoja postignuća i utjecaj u glazbenom svijetu. Uvijek je bio smatran luđakom i egzibicionistom, no postoji jedan fascinantan dio Iggy'a koji ga čini Iggy'em, njegova ranjivost. Čak i u njegovom najluđem stanju uvijek je postojala doza nježnosti, no to se nije preslikalo na njegovu stage personu. Jedan od njegovih prijatelja jednom je izjavio: ranjen je, briljantan, krhak, ali stvoren od čelika, lud i dementan. A Iggy je sam za sebe rekao kako ga nitko ne razumije i kako je zapravo jako osjetljiv. Svi misle da bi trebao biti sretan, imati puno djevojaka i droge i biti sretan što sam zvijezda, ali sam povrijeđen i usamljen. I sada, nije da su Jim i Iggy 2 različite osobe. Više je stvar u tome da je Iggy mjesto na koje Jim odlazi kako bi stvarao, nastupao i dopuštao najtamnijim impulsima da izađu na svjetlo. Ako ne teroriziram, onda nisam pop, jednom je rekao. Ali upravo zato što je toliko predan teroriziranju, pa čak i u današnjem prigušenom obliku, uvijek bila nesvaćen. No opet, možda nema ni izbora. Iggy Pop, sretan ti rođendan! U drugom dijelu emisije donosimo vam nekoliko filmskih ostvarenja mladih kreativaca iz Foto Kino Video Kluba Zaprešić. Ostanite s nama! Thank you.
Bio jednom jedan glup čovjek. Vidio je političara kako se vozi u autu, te je zaključio da on lijepo živi. Jednom prilikom zaustavi političara i upita ga kako bi on mogao postati političar. Političar mu odgovara da kupi odijelo, diplomu, napravi vizitke na kojima je naslovljen s mnogo titula, te se učlani u stranku. Nedugo zatim, dođe vrijeme za izbore, a za to vrijeme čovjek je pripovijedao po birtijama svoje političke ideje. Čula stranka da postoji jedan vrlo obrazovan njihov član, te ga odluče kandidirati na izborima. I čovjek bude izabran za ministra, jer jedino njega birači nisu razumjeli što govori. Nakon izbora, prvo je zaposlio svoju ženu i užu i širu rodbinu. Rasprodao je državnu imovinu, svima u stranci podijelio novac, a sebi naravno najviše uzeo. Time je stekao prijatelje na svim položajima, pa su ga izabrali za predsjednika države. I tako je sretno vladao dva mandata dok ga nisu uhitili. Oh, my God.
Događa se to u jesenjoj noći. Kada pada kestenje po asfaltu i kada se čuju psi u daljini. I kada se tako neopisivo javlja čežnja za nekim. Ko bi bio dobar, naš, bliz, intiman, drug. I kome bi mogli da pišemo pismo. Ispovjedili bismo mu sve što leži u nama. Pismo bi mu pisali, a njega nema. Fuj. Ali dušo, to je zdravo. Moraš jesti varivo. Da, to je jako zdravo. Fuj. Pa ja sam se izgubila. Bok, sova. Bok. Ja sam se izgubila. Možeš li mi možda pomoći? Da, evo idem. Možeš li mi reći gdje je? Pa, tamo? Hvala. Bok, lisica. Znaš li gdje je moja kuća? Da, ali prvo moraš riješiti zagonetku. Dobro, a koja je zagonetka? Ko ujutro hoda na 4 noge, popodne na 2, a uvečer na 3. Znam. Znam, to je čovjek. Odgovor je točan. Idi onim putem. Hvala. Bok, jazavče. Bok, djevojčice. Izgubila sam se. Možeš li mi pomoći? Naravno. Evo, kreni ovim tunelom. Hvala. Ajoj, pa se tjesno. Ne, zaglavila sam. Dragi moj medo, puno ti hvala. Nema na čemu. Možeš li me odvesti mojoj kući? Nema problema. Jiha! Baš si ljubazan. Nema na čemu. Ha!
je fino ovo varivo. Prije mnogo i mnogo godina, u carstvu kraj mora to bi, djeva je živjela koju su zvali imenom Annabel Lee. S tek jednom je živjela mišlju da voli i da se volimo mi. Bio sam dijete i bila je dijete, u carstvu kraj mora to bi, ali više no ljubavlju mi smo se ljubili, ja i Annabel Lee. I zbog toga nebeski krilati serafi bili su zavidni. I to je razlog što jednom davno u carstvu kraj mora to bi, vjetar se spusti iz oblaka noću, sledivši moju Annabelu. Zavidjeli su nam anđeli s neba, ni upola sretni ko mi. Da, to je razlog, kao što znaju u tom carstvu kraj mora svi. Noću je vjetar iz oblaka došao i sledio Annabel Lee. Jer mi ne bljesne mjesec da sne ne donese o lijepoj Annabel Lee. Kada zvijezde se stvore, vidim kako gore tek oči Annabel Lee. Tako ležim pored svoje drage do zore, svoje drage. Drage, života je mlade, u njezinoj grobnici uz more, u njenom grobu uz šumorno more.